Mislim, nažalost, mi smo svjedoci jedne bizarnosti, jednoga zapravo teatra koji je stvorio predsjednik države Zoran Milanović, da je ovu temu riješio kao voditelj zaslanstva na 75. obljetnici postojanja NATO-a, odnosno samitu u Washingtonu, do ovoga ne bi bilo došlo. Znači, ovo je jedna svjestan teatar i svjestan cirkus koji radi u Hrvatskom saboru, koji radi u Hrvatskoj, gdje umanjuje značaj i vlastite uloge, a zapravo je prikazuje kao izuzetno važnu, a zapravo time radi štetu Hrvatskoj državi, hrvatskim nacionalnim interesima, jer predsjednik Milanović je imao priliku dati svoje mišljenje puno ranije. Morate imati u vidu činjenicu da postoji u međunarodnim organizacijama pojam silence procedure, to je prekid šutnje. Prekid šutnje znači da se dokumenti dogovaraju na nižoj razini, kako bi onda voditelji izaslanstava, kako bi imali puno lakšu ulogu na sastanku kada se zapravo usvajaju dokumenti. Znači, idemo se vratiti kada je bio summit, mislim 11. ili 12. srpnja. 21. lipnja je bio prvi draft, prvi nacrt deklaracije i članka 15 koji govori o aktivnosti, ne misiji, to je jedna uobičajena aktivnost, to je jedna benigna stvar. Mi to imamo stalno, suradnja unutar Saveza, jer NATO nas obvezuje naše članstvo u NATO-u. Znači, 21. lipnja su zamjenici veleposlanika, znači našeg stalnog predstavnika, šefa misije u Briselu, razgovarali, imali mogućnost razgovarati o tom dokumentu. Dokument je onda dobio višu razinu razmatranja na Sjevernoatlantskom vijeću veleposlanika, znači jedna stepenica više. I o tom dokumentu, znači, bili su upoznati predsjednikovi ljudi, jer predsjednik ide na summit. Znači, služba vanjskih poslova, stalno predstavništvo, odnosno misija u Briselu, i s druge strane tamo je i vojni sektor, odjel, kako se već zove. Tamo imate i predstavnika, znači vojnog. Vidite ovdje da čitali ste pismo načelnika glavnog stožera, Kundida. Znači, ta vojna dimenzija je bila uključena. Znači, i tu je predsjednik mogao narediti svojim suradnicima, koji ga jučer tako neuvjerljivo brane na ovom odboru, neuvjerljivo i nevjerodostojno, gdje imate puno i ulaze u kontradiktornosti. I kad se govori, tamo je netko rekao, pa predsjedniče, govorili ste prije dva tjedna drugačije i tako dalje. Ne, on ne želi, ne, to nije istina. Znači, ne vjeruje onome što je on rekao. Znači, on je mogao prekinuti šutnju na tom već drugom stupnju, znači na Sjevernoatlantskom vijeću, na razini veleposlanika, reći, ne znam, mi se ne slažemo sa ovom riječju, mi bismo izbacili ili dodali. Recimo, Mađarska je podržala tu deklaraciju, ali je elegantno rekao da neće oni sudjelovati i tako dalje. Oni imaju svoje razloge. Znači, predsjednik države je imao instrument u svojim rukama. On ga nije iskoristio. Pa pitamo hrvatsku javnost, što je radio predsjednik Zoran Milanović 11. 12. srpnja u Washingtonu na obilježavanju 75. obljetnice NATO saveza? Ništa. Apsolutno ništa nije uradio. Zapravo svojim nečinjenjem i svojim neradom i svojim štetnim djelovanjem upravo je stvorio reputacijsku štetu. Znači, ono što on radi, sva naša postignuća ove vlade koja je ušla već u devetu godinu svog mandata, što smo sve napravili u ove 8 godina, a što on radi? Radi samo štetu.
Znači, nanosi štetu, reputacijsku štetu, obmanjuje hrvatsku javnost. Hrvatska javnost je dužna znati o tome što radi predsjednik ove države. Hrvatska javnost mora znati da predsjednik ove države sramoti hrvatsku državu. Da hrvatski predsjednik Zoran Milanović ne radi u hrvatskim nacionalnim interesima. Pogledajte njegovu ulogu i u vrijeme dok je bio premijer, što je govorio recimo o položaju hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, podupirao je građansku državu, slikao se s Komšićem koji nije legitimno izabrani hrvatski predstavnik u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. I sada što je napravio isto tako na jedan sjajan skup koji je organizirao predsjednik vlade Andrej Plenković u Dubrovniku, upravo zahvaljujući nama, to je bio najviši znači po rangu, najveći skup, treći po redu, susret na vrhu, Ukrajina, zemlje Zapadnog Balkana i druge zemlje Jugoistočne Europe. I znači i on je i pokušao to umanjiti vrijednost toga važnog skupa, jer je on ušao sa nekim temama kada je govorio o Vučiću, koji navodno po njemu nije trebao biti pozvan, a on je zaboravio da ga 2013. godine kao premijer pozvao u Hrvatsku.